Za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, izborna jedinica 404, zajedno sa vama. Čovjek od uspjeha, uspješan i dokazan privrednik, Nusret Mamić, nosilac liste broj 1. Nakon 8 godina odlučio sam se vratiti u politiku. Koalicija, socijaldemokrati, Bosne i Hercegovine, Zeleni pokret. Sa još više od 50% ljudi koji nisu ni u jednoj stranci, koji kažu da smo tu zajedno, jer ljudi prije stranke. Zašto? Zašto sam se u sve to upustio i zašto vjerujem u to? Zato što Bosna i Hercegovina ide u sve veću razgradnju svih zajedničkih društvenih vrijednosti bez kojih se ovdje apsolutno ne može vidjeti nikakva budućnost, ne budućnost u kojoj smo zajedno. I odlučio sam podržati odgovorne ljude, časne ljude, vrijedne i čestite ljude. I zato pozivam i vas da i vi budete odgovorni prema svojoj državi, prema svojoj porodici, prema svojoj djeci, prema svojim prijateljima, prema našoj budućnosti, zajedničkoj budućnosti, u kojoj možemo praviti samo zajedno. A znate da odgovornost prema državi je nešto što je garant naše stabilnosti i naše budućnosti. Države nema bez jake privrede. Obrazovanje, penzioni fondovi, zdravstvo, putevi, infrastruktura, sve ono što nam omogućuje da živimo zajedno kao normalni ljudi, to ne postoji bez jake privrede. I upravo je to razlog zašto sam se ja opredijelio i jako mi je drago da je prihvatio da bude nosilac liste i da sutra bude jedan prepoznatljiv federalni parlamentarac. Zato pozivam vas da podržimo zajedno uspješnog privrednika Nusreta Mamića za federalni parlament. Nusret Mamić, nosilac liste za federalni parlament. Sretno. Nosilac liste broj 1. Nusret Mamić. Ljudi ispred stranke, zajedno sa vama. Nusret Mamić za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine.